Povodom 60. godine rođenja pokojnog dječjeg pjesnika Frane Zviđića, večeras udruga Hrvatskog vijeća o dobrovoljci organizira simpozij na djelo i lik pokojnog pjesnika, čime želimo širu javnost poznati sa likom i djelom Frane Zviđića i kroz jedno neformalno druženje upoznati širi auditorij sa njegovim likom i djelom. Isto tako večeras planiramo osnovati zakladu Frane Zviđić, znači od iduće godine, nekakav najbolji literalni rad u dječjem stvaralaštvu bi donosio nagradu, tako da kroz iduće godine nastavimo se sjećati na lik i djelo Frane Zviđića. A na današnji dan 26. kolovoza 1954. rođen je u Glavicama kao drugo dijete i jedino muško dijete, pored ostale, znači sva su bila ženska djeca, jedina sta je Frane Zviđić. I mi danas čovjek koji je završio filozofski fakultet u Beogradu, diplomirao je na srpsko-hrvatskom jeziku tada i rumunjskoj književnosti. Onda se vratio u Bulgarsku, nije imao mjesta, radio u Donjem Vaku kao profesor, kasnije prešao u srednjoškolski centar gdje je radio do početka rata. Inače bio ovako čovjek koji je jednostavno plijenio svojom akcijom, jer je želio sve što je želio je podijeliti s drugim. Bio je omiljen u Glavicom i kod svih ostalih, kod učenika, nešto kao Hasan Ajkulić kod svojih tamo učenika, jer su oni zajedno radili. Danas obilježavamo 60 godina, znači 26. kolovoza 2014. njegovog rođenja, ali obilježavamo i 20 godina kako se o njegovoj sudbini ne zna ništa. On je u onoj grupi odvedeni, a ovu knjigu, Kad pjevaju šume moga djeda, smo uz velike napore izdali i mi ćemo danas samo govoriti o njegovoj dječjoj poeziji. Znači, ovdje su dječaci i djevojčice koji će čitati njegove pjesme, a mi ćemo samo govoriti o čovjeku koji je tako krasno napisao divni, možda pjesama. Ja ću vam samo navesti dva posljednja stiha iz mene najdraže, njegove antologijske. Mala smreka ima srce, u njemu je gnijezdo ptice.